Dobar dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za središnju informativnu emisiju Osječke televizije. Evo što smo pripremili u Dnevniku. 20.000 Baranjaca nakon pada policijske postaje Beli Manastir bilo je prisiljeno napustiti svoje domove. Od rijetkih koji su ostali, čak 200 je ubijeno. Nastavnici i mentori kod poslodavaca stekli naobrazbu iz područja someljerstva na prestižnoj Francuskoj akademiji u Bordeauxu. Otvorena izložba u povodu obilježavanja 790 godina slobodnog kraljevskog grada Vukovara koja prikazuje bogatu kulturno-povijesnu baštinu. Nakon pada policijske postaje Beli Manastir 1991. godine počeo je progon nesrpskog stanovništva iz Baranje. 20.000 Baranjaca domove je napustilo praktički u jednom danu. Bilo je civila koji su odlučili unatoč svemu ostati, no nažalost tijekom okupacije ubijeno je čak 200 njih, a do danas za te zločine nitko nije odgovarao. U organizaciji Županijske podružnice zajednice povratnika Hrvatske obilježena je 30. godišnjica progona. Obilježena je 30. obljetnica progonstva nesrpskog stanovništva s područja Baranje, kada je u kolovozu 1991. postalo jasno da će biti nemoguće spriječiti prodor nadmoćnijeg neprijatelja, krenuo je egzodus oko 20.000 Baranjaca, pretežno Hrvata i pripadnika mađarske manjine. Prigoda je ovo da se prisjetimo prije 30 godina najtežih dana u povijesti Baranje i Baranjaca, kad su svi nesrpski, znači ljudi koji su nesrpske nacionalnosti, morali napustiti Baranju. To se nikada nije prije u povijesti dogodilo. Bili su to dani neizvjesnosti, ljudi su odlazili, nisu ni znali kuda, ali su se, evo, velika većina njih odmah uključili u postrojbe Hrvatske vojske koje su se počele formirati i Hrvatske policije, tako da je već 24. sutra je 30 godina od početka formiranja Baranjskog bataljuna koji je kasnije prerasao u Baranjsku brigadu. Prognanike su u velikom broju prihvatili Osjećani, ali ostatak Hrvatske je pokazao veliku solidarnost. Potom su slijedile godine čekanja, teško je bilo saznati što se događa na okupiranom području, no znalo se da neprijatelj pokušava ustrojiti život na tuđim ognjištima. Mi smo koristili sva moguća sredstva da dođemo do nekakve informacije što je s našim domovima, kako se tamo živi, jer su se naravno naselili ljudi iz drugih krajeva Hrvatske, isto iz okupiranih, ali je to bila politika te okupatorske vlasti da naseli ta područja s drugim ljudima kako bi nama onemogućili povratak. Na okupiranom području, međutim, ostao je dio civila. Nažalost, puno njih životom je platilo tu odluku. Znamo da je bila pljačka, da je bila devastacija, da je bilo na području Baranje ubijeno preko 200 civila koji nemaju nikakve veze s ničim, nego su jednostavno bili ubijeni kao što su i na nekim drugim područjima, zato što je samo za vrijeme tog UNPROFOR-a preko 600 civila bilo pogubljeno. Znamo da su sve što su mogli opljačkali, da su odnijeli iz kuća, da su, pogotovo Baranjci, oni su bili poljoprivrednici, dakle svi poljoprivredni strojevi su bili odneseni iz Hrvatske. 7 godina kasnije, kada su stvoreni uvjeti za mirnu reintegraciju, počeo je povratak, a u Baranju se vratilo skoro 95% prognanog stanovništva. Moramo biti ponosni što smo izdržali tih 7 godina progonstva, što smo se pobjedonosno vratili u Baranju i to u velikom postotku nezabilježenom u povijesti prognaništva. Dakle, 95% prognanika se vratilo u Baranju, što su se kuće obnovile, što se život obnovio. No iz zajednice povratnika Hrvatske napominju da nisu odustali od tužbe za naknadu ratne štete zbog progonstva. Pozivaju se na Erdutski sporazum koji jamči naknadu štete. Jer ako taj Erdutski sporazum i danas vrijedi za Pupovca i njegov SDSS, onda valjda vrijedi i za ostale građane, Hrvate i ostale koji su pretrpjeli štetu, a u tom sporazumu stoji da će se nadoknaditi šteta. Dakle, mi ne odustajemo od toga, mi na tome radimo, surađujemo sa Ministarstvom vanjskih poslova, sa Ministarstvom pravosuđa, Ministarstvom hrvatskih branitelja i sa DORH-om i uskoro očekujemo jedan zajednički sastanak gdje bismo oformili jedan ekspertni tim pravnika koji bi na kvalitetan način pripremio tužbu. Još odlučuju na kojem sudu podnijeti tužbu. Tužbu ćemo najvjerojatnije podići na Međunarodnom sudu jer u startu smo mislili da ćemo to moći ovdje po našim zakonima, to i možemo. Međutim, onda to mora pristati i druga strana. Oni naravno da neće pristati, onda smo odlučili ići na predaju tužbe na jedan od međunarodnih sudova. Ako to ne bude Europski sud, onda idemo na američke sudove. Očekuju istjerati pravdu, pri čemu se referiraju na iračko-kuvajski rat iz 1992. nakon kojeg su prognanici doista uspjeli ostvariti pravo na odštete.
Još je jedna tužna obljetnica upravo na današnji dan vezana uz domovinski rat i Baranju, a riječ je o pogibi Đure Podboja, koji je bio tehničar na odašiljaču na Banovom brdu. Jedan od glavnih ciljeva neprijatelja u domovinskom ratu bilo je zauzimanje ili uništavanje odašiljača kojima su se u domove hrvatskih građana prenosile televizijske i radijske vijesti. Upravo 23. kolovoza 1991. odašiljač na Banovom brdu iznad Kamenca u Baranji bio je meta napada u kojem je ubijen Đuro Podboj. Ovaj odašiljač bio jedina veza Slavonije sa zemljom i svijetom, jedini kanal kojim je istina o ratu dopirala do javnosti. Đuro Podboj to je znao, kao i da je razaranje odašiljača upravo zbog toga cilj neprijatelja. Đuro je, radeći svoj posao tehničara na ovom objektu, štitio svoje, štitio tada svoje radno mjesto, sve ono što je i radio, a štitio je i pridonio da se sve što se događalo u to doba u Republici Hrvatskoj prenese što u Republiku Hrvatsku, što u svijet. Omogućio da ne dođe do medijske blokade, jer ovaj ovdje objekt je pokriva šire područje, područje Baranje, Osijeka, istočne Slavonije, zapadne Slavonije, čak i dijela Podravine. Svakoga dana dolazio je Đuro na svoje radno mjesto do dana kada su se u blizinu odašiljača probili i neprijatelji. Radeći svoj posao, štitio ovaj objekt. Ovdje na objektu je bio do zadnjega, koliko ja imam informacije, u krugu objekta, odnosno netom malo iza i poginuo. Neprijateljska vojska ili u to doba koje je već bio je došao na objekt i tu su ga ubili. Do dana za ubojstvo Đure Podboja nitko nije odgovarao. Đurino junaštvo ostalo je upisano kao čin nesebičnog domoljublja. Njegov tada 9-godišnji sin Jedinac danas razumije očevo postupanje, a obilježavanje godišnjice smrti smatra važnim doprinosom u edukaciji novih naraštaja. Mislim da je to zalog za buduće generacije koje će moći nešto naučiti šta se ovdje događalo ratnih godina i da njegova žrtva s tim činom neće biti zaboravljena. Sjećanje na Đuru Podboja danas je obilježeno polaganjem vijenaca od strane članova obitelji, prijatelja i radnih kolega, podno odašiljača koji ne bi trebao nikada više odašiljati vijesti o ratu i razaranju. Nastavnici i mentori kod poslodavaca uključeni u projekt Regionalnog centra kompetentnosti ugostiteljsko-turističke škole Osijek prva su generacija koja je stekla naobrazbu na prestižnoj Francuskoj akademiji iz područja someljerstva. Svoje znanje prenosit će nastavnicima struke, učenicima kao i ostalim dionicima iz područja posluživanja, vinarstva i vinogradarstva u okviru edukacija koje će centar organizirati. Somelje, zanimanje za koje valja imati izoštrena osjetila, posebice njuha i okusa. No istovremeno i zanimanje koje zahtjeva stalne edukacije, a jednu od najprestižnijih u protekla 2,5 mjeseca, prolazili su u Bordeauxu nastavnici i mentori kod poslodavaca uključeni u projekte Regionalnog centra kompetentnosti ugostiteljsko-turističke škole Osijek. Polaznici su pomno birani. To su naši strukovni učitelji koji predaju posluživanje, kuharstvo i slastičarstvo, kako u našoj školi, tako i našim školama partnerima, dakle iz Vinkovaca, Vidovitice, Požege i mentori učenicima u ugostiteljskim objektima gdje oni obavljaju praktičnu nastavu. Tako da smo zaokružili cijelu priču, gdje god da učenici odu, odnosno oni koji se budu cijeli kroz regionalni centar kompetentnosti, moći će dobiti adekvatno, ne samo adekvatno, nego jedno visoko obrazovanje i kvalitetan rad i praktični dio koji su eto oni naučili kroz svoje školanje izvan granice Republike Hrvatske. Na stručnom usavršavanju bila su njih desetorica, a edukacija se odvijala kroz 11 modula. Kroz tih 11 modula mi smo zapravo ušli duboko u srž samoga zanimanja, dakle od prepoznavanja sorti, zemlje, klime i tako dalje, i onda jednostavno u svim tim segmentima, dakle, ušli duboko kako bi na kraju mogli dobiti što kvalitetniju, bolju sliku koju definitivno možemo implementirati u već naša dosadašnja znanja. Nastava se odvijala kroz teorijski i praktični dio. Upravo ovaj potonji Smiljana se najviše dojmio jer su kroz posjete dvorcima iz prve ruke doživjeli tu kulturu. Ono što je očaravajuće u pravilu upravo ta kultura i njegovanje uzgoja vinskih sorti, tako da na terenu se može
na nekakav način, osim što se može naučiti, može se i osjetiti. Evo, mene je to zadivilo u svakom slučaju. Kao jedan od mentora kod poslodavaca, Zoran Vorkapić kaže kako je stekao dojam da je Hrvatska iza Francuske u tehničkom smislu. Ono što zaista želim napomenuti i da svi naši građani imaju to na pameti, Hrvatska vina, hrvatske i autohtone sorte i međunarodne sorte sa ovnih podnevlja koje prolaze kroz vrijedne ruke naših vinara je zaista ipak proizvod za koji se zaista ne moramo stiditi. Njemu će, kaže nam, najviše koristiti znanja stečena na temu zaštite vina i vinarske proizvodnje kroz sam proizvod. Jako lijepo smo mogli vidjeti iz prve ruke jednostavno tu strukturu po kojem je sve, znači, rašljanjeno do najmanjih detalja da bi na kraju funkcioniralo u jednoj zaista krasnoj cjelini kroz razno razne detalje i prije svega nada sve stručnost predavača koji su nas vodili kroz čitavu priču. Someljeji se slažu kako su kroz ovu edukaciju shvatili da su u stvari tek zagrebali površinu, te se nadaju da će projekt pružiti i dodatne mogućnosti za usavršavanje znanja. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava otvorio je na Korzu izložbu u povodu obilježavanja 790 godina slobodnog kraljevskog grada Vukovara. Od 23. do 29. kolovoza postavljena je outdoor izložba, a na 8 obostranih panela izloženo je 16 plakata kojima je predstavljena bogata kulturno-povijesna baština Vukovara, kao i Vukovar danas. Vukovar je grad iznimno bogate baštine, o čemu sada svjedoče i ovi paneli na kojima je ispisana bogata vukovarska povijest u kojoj je i status slobodnog kraljevskog grada. Od 1231. godine, kada je Herceg Koloman Vukovaru dao status slobodnog kraljevskog grada, Vukovar je u svom povijesnom razvoju uvijek bio sjedište cijelog prostora i grada Vukovara, odnosno županije. Tako je od te 1220. kada je bio sjedište županije Vukovo, 1745. Vukovarsko-srijemske odnosno županije Srijemske i evo 90. godine središte Vukovarsko-srijemske županije. Kad kažete 790 godina, djeluje puno, međutim da bi bili svjesni razmjera, valja naglasiti i podsjetiti da je grad Vukovar kao treći grad u državi dobio taj status, naravno tada u sastavu Ugarske monarhije i područja koje je bilo pod upravljanjem, odnosno u sastavu Ugarske monarhije, treći grad sa ovim statusom slobodnog kraljevskog grada. Danas kad bi gledali, nažalost, jedan grad više nije grad, nestao je zapravo, ali jedino Varaždin se može pohvaliti sa starijim statusom od grada Vukovara. Vukovarska povijest ostavila je bogatu kulturnu baštinu koja može biti još jedan adut u razvoju turizma u gradu na Dunavu. Ova iznimna kulturno-povijesna baština grada Vukovara je jedan od glavnih stupova razvoja i turizma grada Vukovara. Ponosno prezentirana kroz naše muzeje, kroz memorijale. Evo, drago nam je da smo danas to još jedanput ovdje mogli na ovaj način istaknuti i prikazati na čemu možemo biti iznimno ponosni, na čemu ćemo evo i u buduće temeljiti razvoj našeg turizma. Iznimno mi je drago da kroz ovu povijest zapravo snažimo nekako svoje izglede u budućnosti, da nakon svih ovih silnih povijesnih nedaća koji možete ovdje kratko vidjeti koliko je bilo moguće, a doista ih je bilo, da su Vukovarci uvijek našli način biti dovoljno otvoreni, da svako onaj ko želi živjeti u Vukovaru da je mogao pronaći mjesto za sebe i da su nekako uvijek pronašli najbolji put izaći iz svih nevolja, izaći iz nevolja kao pobjednici. Za naše Vukovarce i posjetitelje sigurno da će razni dokumenti, slike i muzejski predmeti svjedočiti i biti im interesantni o tom povijesnom razvoju dolaska obitelji Elc, razvoja Vukovara kao obrtničkog, trgovačkog i prosvjetnog središta. Ali isto tako, ona razdoblja koja se i sami stariji Vukovarci još uvijek sjećaju, to su kupatila na Dunavu, kupanja, različiti oblici društvenog života, formiranje kavana, hotela, isto tako mostova kojima šeću svaki dan.
Na 8 obostranih panela izloženo je 16 plakata kojima je predstavljena bogata kulturno-povijesna baština Vukovara kao i Vukovar danas. Želili smo pokazati da je Vukovar nastao na temeljima jedne bogate arheološke priče, da je tu uz arheološki lokalitet Vučedol niz drugih prapovijesnih lokaliteta, ali isto tako čuveni Gorjanovićev profil iz kojega se pojavljuju prvi oblici života na ovom prostoru. No raspon povijesnog razvoja Vukovara govori o vrlo bogatoj povijesnoj prošlosti. Izložba će biti postavljena od danas do nedjelje do 29. kolovoza. Ovaj smo termin nekako izabrali upravo zbog toga što je u ovom tjednu se održava i 15. po redu Vukovar Film Festival. Očekujemo veću posjećenost, veći broj posjetitelja ovdje u gradu Vukovaru. Isto tako najavljenih kruzera imamo, tako da vjerujem da će evo svi posjetitelji koji dođu u Vukovar moći nešto više naučiti i vidjeti ovdje u samom središtu grada. Kroz cijelu svoju povijest Vukovar je bio i dokaz ustrajnosti jer je nekoliko puta građen iz temelja. Naravno da u cijeloj ovoj priči je obilježena i 91. godina, znači Domovinski rat, odnosno žrtva Vukovara, razaranje Vukovara, ali u cijelom slijedu povijesnog razvoja ona velika skrb i briga i Vukovaraca i Hrvatske da se Vukovar obnovi, da poprimi oblike i vrijednosti one koje je kroz povijest sagradio. Nema boljeg opisa nego ovo lice grada Vukovara kako ga danas vidimo, gdje vidimo da u jednom kratkom vremenskom razdoblju 30 godina od one razrušenosti i destrukcije da smo postali ponovno jedan lijep grad, prepoznatljiv grad, grad koji je i simbol, koji ljudi doista vole i vole doći u njega, vole živjeti u njemu. I mislim da smo završili s tom pričom stabilizacije broja stanovnika, da smo sad već poprilično jedna sigurna i stabilna zajednica. Izložbu u povodu obilježavanja 790 godina slobodnog kraljevskog grada Vukovara pripremio je Gradski muzej Vukovar. Ukupna vrijednost projekta je 26.775 kuna, a financijski su ga podržali i Gradska knjižnica Vukovar i Turistička zajednica Vukovar. Totalitarni i autoritarni režimi u prošlom stoljeću u Europi i Hrvatskoj doveli su do tragičnih stradanja, likvidacija političkih neistomišljenika, progona te do kršenja ljudskih prava i temeljnih sloboda. Na današnji dan, 23. kolovoza, obilježava se Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima, a svih su se žrtava prisjetili i u Vukovaru. Totalitarni i autoritarni režimi u prošlom stoljeću u Europi i u Hrvatskoj doveli su do tragičnih stradanja, likvidacija političkih neistomišljenika, progona te do kršenja ljudskih prava i temeljnih sloboda, istaknuto je prilikom obilježavanja u Vukovaru. Na razini Europe, kako je i usaglašeno, dakle i primarno pod tim podrazumijevamo nacizam, fašizam i komunizam, i mislim da je danas u modernoj Hrvatskoj to jako bitno naglasiti, prvo i sjećati, odnosno njegovati tu kulturu sjećanja na totalitarne režime, odnosno sve njihove žrtve. Sjećanje na te režime u kontekstu nečega negativnog, nečega crnog, nečega što se nikada ne bi trebalo ponoviti. Vukovarski gradonačelnik položio je svijeću podno križa na ušću Vuke u Dunav te iskazao pijetet žrtvama, no i osudio zločine svih nedemokratskih režima u prošlom stoljeću. U odnosu na Republiku Hrvatsku i kad govorimo mi iz Hrvatske, dakle, apsolutno protiv bilo kakvog pokušavanja, uljepšavanja komunizma, crvene zvijezde, petokrake, samoupravnog komunizma kakav je bio ili socijalizma u bivšoj državi, pod pokušajem da se to nešto progura kao nešto prihvatljivo, nešto normalno, nešto što je bilo lijepo i krasno. Gradonačelnik se zahvalio i svim braniteljima koji su se u Domovinskom ratu izborili za slobodnu i demokratsku Hrvatsku u kakvoj danas živimo. Za sve nas zapravo sloboda i demokracija počinje sa 90. godinama, odnosno sa osnivanjem moderne Hrvatske države. Sve ovo prije toga je apsolutno za svaku osudu od, kako sam rekao, i fašizma i nacizma i svih onih strahota, grozota koje su donosile na temelju nekakvih vjerskih razlika, predrasuda nacionalnih i tako dalje, do u konačnici komunizma koji je sam po sebi bio takav represivan režim koji je, kakav je i bio, koji je na jedan vrlo brutalan način se obračunavao čak i sa neistomišljenicima unutar svojih redova, unutar komunističke partije, a kamoli, i možete misliti, sa
ljudima koji su razmišljali drugačije, tako da hvala dragom Bogu i neka zauvijek ostane to nekakva povijesna okolnost da se više nikad ne ponovi. Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih sustava utvrđen je deklaracijom Europskog parlamenta iz 2008. o proglašenju 23. kolovoza Europskim danom sjećanja na žrtve staljinicizma i nacizma, a 2011. Hrvatski sabor proglasio je 23. kolovoza spomendanom na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima i u Republici Hrvatskoj. U utakmici šestog kola HNL-a Istra 1-9-6-1 je na svojoj Aldo Drosini pobijedila Osijek 2-0. Osječani su također prijetili udarcima iz daljine, ali ni u jednom od njih nije bilo dovoljno preciznosti. Najbolju priliku za goste imao je branić Mato Miloš, koji se u 45. minuti sjurio po desnom boku u kazneni prostor, ali njegov udarac nije bio precizan. Pogotke za pulsku momčad postigli su Hasane Bande u 83. minuti i Robert Mišković u 4. minuti Sučevog dodatka. Pobjedom je Istra 1961 došla do 6 bodova i privremeno zasjela na 7. mjesto, dok je Osijek s 13 bodova ostao izjednačen s Hajdukom, koji je zbog bolje gol razlike došao na prvu poziciju. Utorak nam donosi promjenu vremena, prevladavajući promjenjivo na istoku i pretežno do posve oblačno vrijeme, mjestimice uz kišu, većinom u prvom dijelu dana, na istoku i u drugom. Na kopnu će puhati slab vjetar, većinom sjevernih smjerova. Jutarnje temperature zraka kretaće se od 10 do 16 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 19 i 25 stupnjeva. Na kraju smo dnevnika. Hvala vam lijepa što ste bili uz nas. Budite ponovno i sutra. Do tada ostanite uz program Osječke televizije. Doviđenja.